Cijenjene kolegice i kolege, uvaženi predavači, organizatori, iznimna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u svoje ime i u ime kolegice Silvije Hinek. Ono što bi na početku istaknula, da nas dvije dolazimo iz Osječko-baranjske županije, a kolegica iz ustanove koje je osnivač Osječko-baranjske županije iz Doma za starije i nemoćne osobe Đakovo. Potaknute cjelokupnom situacijom bolesti COVID-19, ali i korisnicima koji se nalaze unutar naših ustanova za pružanje socijalne usluge smještaja, dakle u domovima, odlučile smo se zabaviti mogućim posljedicama, odnosno mogućim utjecajima na mentalno zdravlje naših korisnika. Stoga smo vam pripremile predavanje pod nazivom Slijedi li pandemija mentalnih bolesti. Proučavajući ovu moguću problematiku utjecaja na mentalno zdravlje, promatrali smo i pratili istraživanja i na svjetskoj razini i upravo smo došli do određenih spoznaja na temelju relevantnih istraživanja, ali i na temelju svog istraživanja koje ćemo prikazati u današnjem predavanju. Ono što je bitno reći na samom početku, da prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji Republika Hrvatska se nalazi na trećem mjestu po bolestima mentalnog poremećaja i poremećaja u ponašanju. Upravo nam ovo ukazuje na važnost proaktivnog djelovanja u pogledu prevencije, odnosno utjecaja na smanjenje nastanka ovih bolesti. S druge strane, ako promatramo cjelokupnu svjetsku sliku, dolazimo do činjenice da koju nam ukazuje statistika, a to je da 1/4 stanovnika svijeta oboljeva od mentalnih poremećaja. Pod utjecajem različitih čimbenika, bilo da su to određeni stresovi, bilo da su to određene bolesti koje su uvjetovale psihička stanja ili pak sama pandemija COVID-19 koja je također pridonijela i utječe na određene mentalne poremećaje. Međutim, od cjelokupne populacije, s obzirom na djelokrug našeg rada, mi smo se odlučile fokusirati na populaciju treće životne dobi i s obzirom da smo svjesni činjenice i podataka da na području naše županije živi 22,8% osoba treće životne dobi, bilo da su žive u samostalnim kućanstvima ili da se nalaze unutar određenih institucija poput domova za starije i nemoćne, obiteljskih domova ili udomiteljskih obitelji. Kako bi proaktivno utjecali na učinke koji pridonose mentalnom zdravlju, popratili smo i željeli smo vam prikazati što se to sve događalo tijekom pandemije COVID-19 unutar naših ustanova, koje smo mi odluke i mjere donosili, kako smo postupali, koje metode i oblike rada smo primjenjivali kako bi utjecali na prevenciju i na kraju do kojih spoznaja smo došli tijekom cijelog ovog perioda kada se počeo događati COVID-19 u Republici Hrvatskoj. Kada 25. veljače 2020. godine dolazimo do činjenice da u Republici Hrvatskoj oboljeva prva osoba. Unutar naših ustanova, bilo da je riječ o socijali i zdravstvu, mi smo počeli poduzimati prve korake. Mi smo se tada unutar stožera Osječko-baranjske županije počeli usmjeravati i fokusirati na pripremanje za ovu nepredvidivu kriznu situaciju, ali i sa državne razine dobivamo smjer i upute, odnosno preporuke postupanja unutar ustanova socijalne skrbi. Tada tim prvim preporukama dobivamo određene spoznaje i činjenice u terminološkim obrazloženjima, međutim i obrazloženjima, dok konkretne upute dobivamo netom poslije toga, kada se apsolutno mijenja cjelokupna slika unutar naših domova. Ono što je bitno istaknuti, to je da unutar naša tri doma kojima osniva Osječko-baranjska županija, a nalaze se na području grada Belog Manastira, Đakova, te na području grada Osijeka, imamo oko 700 korisnika. Unutar naših ustanova djeluje, odnosno radi, oko 200 zaposlenika.
Ono što je bitno istaknuti da život unutar tih naših institucija se odvijao bez određene socijalne distance. Tu je bila i postojala stalna frekvencija i komunikacija bilo kroz određene oblike rada, bilo kroz provedbu i održavanje samih prostora, ali bilo i kroz ali i kroz moguće aktivnosti koje su naši korisnici imali. Međutim, 27. ožujka 2020. godine slika, odnosno stanje unutar naših ustanova uvjetovano cjelokupnom situacijom se mijenja. Počinjemo sa primjenom navedenih mjera, postavljamo DES barijere, provodimo mjerenje temperature, vodimo evidencijske liste, pratimo stanje naših korisnika, pratimo stanje naših zaposlenika, nosimo zaštitnu opremu, održavamo socijalnu distancu tijekom blagovanja, tijekom provedbe određenih aktivnosti. Dakle, dolazimo do određenog novog stanja unutar naše ustanove, a u njemu prevladava nešto što je ključno. Prevladava održavanje socijalne distance. Sve to dovodi do određenih posljedica za naše korisnike i sve to se kasnije manifestira, tijekom same pandemije manifestira, ali i danas kada su mjere popustile, jer 30. siječnja 2021. godine došlo je do popuštanja mjera. Ne smijemo zanemariti činjenicu i izreći da se i u periodu od ožujka pa sve do siječnja, da smo imali periode kada je došlo do relaksirajućih mjera s obzirom na epidemiološku situaciju, međutim korisnici žive u jednom drugom okruženju. Situacija se dakle mijenja u siječnju kada dolazi do procjepljivanja korisnika za starije i nemoćne osobe, kada se naši domovi ponovno otvaraju prema van, kada na jedan sustavan način pokušavamo vratiti život u normalu, odnosno vratiti život prije perioda kada se pojavila pandemija COVID-19. Međutim, tada se susrećemo sa onim posljedicama koje smo na neki način postali svjesni i tijekom provedbe cjelokupnih ovih mjera s ciljem očuvanja i smanjenja prodora COVID-19 unutar naših ustanova. Međutim, dolazimo do određenih posljedica koja potvrđuju i istraživanja na svjetskoj razini, a to je da dolazimo do posljedica kod korisnika kao što su koje nam izriču, a to su usamljenost, a s druge strane emocionalna anksioznost. Ovo su dvije najčešće psihološke posljedice koje se pojavljuju kod korisnika. Međutim, mi ne smijemo zanemariti da su se kroz cijeli ovaj period pojavile određene posljedice kod naših zaposlenika koji su bili svakodnevno u komunikaciji, u interakciji sa korisnicima. Znači, bilo da je to kroz neku radnu terapiju, bilo da je to kroz radionice, bilo da je to kroz različite oblike komunikacije, bilo da je to kroz provedbu održavanja samog prostora, svi zaposlenici se nalaze i manifestiraju određene posljedice tijekom ove pandemije COVID-19. A tu je prije svega zastupljena nesigurnost, uvjetovana cjelokupnom situacijom, dokle će trajati sama pandemija, kako će to utjecati na mene, kako će to utjecati na same korisnike. Hoće li sutra kada dođem nakon slobodnog radnog dana taj korisnik oboljeti od određene bolesti. Zatim prevladava to beznađe jer mi ne vidimo kraj u tom trenutku. S druge strane, zaposlenici su preopterećeni poslom. U jednom trenutku se u našim domovima kao i u Republici Hrvatskoj dolazi do pojave COVID-19. Moramo organizirati drugačiji sustav rada. Ne možemo ljude, zaposlenike izolirati od njihovih članova obitelji i zadržati unutar ustanove poput karantene, nego pokušavamo uz pridržavanje mjera organizirati rad, te smo primijenili turnusni rad gdje su zaposlenici radili do 12 sati, što je izazvalo određene, opet posljedice uvjetovane preopterećenosti poslom. S druge strane, dolazi do pojave sukoba uloga. Naši zaposlenici postaju njihovi najbliži jer onaj fizički kontakt sa članovima obitelji je smanjen na minimum. Kada govorimo o samoj usamljenosti, onda je bitno reći da je sam osjećaj usamljenosti
utjecala, na sam osjećaj usamljenosti utjecala socijalna izolacija korisnika, zabrana posjeta koja je bila ograničena, zatim ograničeni socijalni kontakti unutar ustanove. Dakle, nije bilo više one svakodnevice druženja kao što sam navela tijekom blagovanja, tijekom provedbe određenih radionica. Nije bilo određene aktivnosti prilikom provedbe slobodnog vremena. Oni su bili, korisnici su bili u jednoj izoliranoj cjelini. Sve to je utjecalo i dovelo do određenih posljedica koje se kasnije manifestiraju kod naših korisnika, a to je do povišenog krvnog tlaka, odnosno hipertenzije, dolazi do pojave depresije, suicidalnih misli tjekom ovog perioda, tjeskobe, na koju mi kao oni koji djeluju i rade unutar ustanove smo osjećali potrebu, ali i obvezu djelovati i pridonijeti smanjenju, odnosno pridonijeti očuvanju njihovog zdravlja. S druge strane, na emocionalnu anksioznost nam je također utjecala socijalna izolacija, ali i svjesnost samih korisnika o tome koliko su oni ranjiva skupina. Kako kroz medija, kako kroz svakodnevnu komunikaciju, svjesni smo činjenice svi da su upravo osobe treće životne dobi osobe koje su najranjivija skupina. S druge strane, emocionalnoj anksioznosti je zasigurno pridonio i taj smanjen fizički kontakt. Također, sva ta emocionalna anksioznost u kojoj smo se mi odmaknuli od one uobičajene rutine kako bi pridonijeli suzbijanju same pandemije bolesti COVID-19, utjecalo je na emocionalnu anksioznost. S druge strane, ne smijemo zanemariti činjenicu da je upravo i ovaj segment izazvao određene poteškoće kako u pojavi socijalnih problema kod naših korisnika, ali tako i na samo zdravstveno stanje koje je uzrokovalo ozbiljna oštećenja kod naših korisnika i kod svih onih koji su se našli u takvim situacijama, a to je do mogućeg nastanka kod pojedinih slučaja bolesti imunološkog ili endokrinog sustava. Znači, cjelokupna izolacija ostavila je značajne posljedice s kojima smo se susretli. Dakle, kao što sam navela, prisutna je depresija, prisutna je bila anksioznost, prisutan je bio kognitivni pad i smanjenja čimbenika koje pridonose otpornosti kod naših korisnika. Izgubio se taj osjećaj samopoštovanja, svrhovitosti, osjećaj pripadnosti kod samih korisnika, uvjetovanom izolacijom. Međutim, to je bio jedini način na koji smo mogli i pokušali, a imali obvezu očuvati naše korisnike. Međutim, u cijelom tom periodu smo se susreli sa ozbiljnim problemima koji su nam ukazali kako mi imamo obvezu pridonijeti očuvanju mentalnog zdravlja i primijeniti odgovarajuće metode kako bi sačuvali njihovo mentalno zdravlje, što vjerujemo da smo uspjeli napraviti, a to nam potvrđuje i istraživanje koje smo kolegica Hinek i ja provele, dakle kvalitativno, riječ o kvalitativnom istraživanju provedenom unutar naših domova za starije i nemoćne u 2021. godini. Sada će vam kolegica Hinek predstaviti istraživanje. Dobar dan svima. Dakle, u istraživanju je sudjelovalo 20 ispitanika koji su putem intervjua dali svoje odgovore. Bilo je 16 žena i 4 muškarca, te je prosjek godina bio 79. Važno je napomenuti da je čak 15 sudionika istraživanja bilo COVID pozitivno. Što su nam rezultati polučili je da pitali smo korisnike što vam je najviše nedostajalo tijekom pandemije. Dali su nam najčešće odgovore šetnja na svježem zraku, nemogućnost druženja, izlazak iz doma, moja djeca, posjet rodbini i prijateljima, sloboda te odlazak u crkvu. Kako su se osjećali dok su bili zatvoreni u domu, navode teško, usamljeno, nelagodno, loše, užasno, kao u zatvoru i žalostno. Na upit što ili tko vam je u tom periodu najviše pomagao, navode socijalne radnice, osoblje u domu, prijatelji ili cimeri cimerica s kojima su zapravo provodili najviše vremena. Osjećate li bilo kakve posljedice zatvorenosti? Navode teško hodanje, bez kondicije, problemi sa spavanjem, probavne smetnje, osamljenost i otuđenost koja je dakle i danas prisutna.
Kako se osjećate sada kada vam je omogućen izlazak iz doma? Navode sretno, zadovoljno, prekrasno, mirišem svježi zrak svaki dan, te zahvalno jer mogu obići obitelj i prijatelje. Ono što mi ovim istraživanjem, odnosno i predavanjem, želimo istaknuti je da je važno na vrijeme prepoznati mentalnu bolest. Na koji to način možemo je zapravo prvo da se osvrnemo jedni na druge zapravo i da pogledamo, da uočimo zapravo neka ponašanja koje možda nisu uobičajena za neku osobu. Ovo nije samo za osobe starije životne dobi, nego za sve nas. Dakle, ako uočimo povlačenje, izbjegavanje kontakata, potištenost, depresivno raspoloženje, tjeskobu, nekako neprilagođeno ponašanje u smislu da se osoba primjerice počne ponašati agresivno, da ne poštuje određene društvene norme ili primjerice u domovima kućni red. Dakle, to je alarmantna situacija na koju je potrebno reagirati na vrijeme. Također smanjeni apetit, promjena raspoloženja, karaktera, interesa. Dakle, sve su to stvari koje nam mogu ukazivati na moguću pojavu mentalnih bolesti, te je bitno reagirati na to, ne ignorirati, nego primjerice osobe porazgovarati prvo s osobom, vidjeti zbog čega se osjeća na pojedini način. Primjerice, u ustanovama mi odmah to prijavimo zdravstvenom osoblju. Dakle, bitno je osvrnuti se jedni na druge. Kako očuvati mentalno zdravlje starijih osoba za vrijeme pandemije COVID-19? Dakle, prvo i osnovno je socijalna podrška. Dakle, individualni i grupni psihosocijalni rad s ciljem smanjenja osjećaja usamljenosti i izoliranosti. Ovo je izuzetno važno. Primjerice, tijekom same pandemije u domu, čak i kada je bilo, primjerice, kada je bilo jako puno zaraženih osoba COVID-19, čak i mi, socijalne radnice, oblačile smo se u zaštitna odijela, te smo obilazili osobe koje su bile pozitivne na COVID, čisto s ciljem, dakle, da ih upitamo kako su, da uspostavimo kontakt sa njihovim obitelji, da ne znam, vidimo ako im nešto treba, ukoliko primjerice žele se čuti sa svojima, a nemaju mobitel. Na taj način smo organizirali, dakle, video i telefonske pozive. Omogućavali smo, dakle, posjete na prozorima i balkonima. Donosili smo im od obitelji ono što oni recimo najviše vole, od hrane, pa razno raznih slika iz njihovih mladosti. Čisto zapravo da im smanjimo taj njihov osjećaj usamljenosti, otuđenosti i da im smanjimo njihov osjećaj straha, jer su jako, znači, svašta se čuje u medijima i njima je zapravo bilo jako bitno da ih se informira o bolesti i novim mjerama, da ih se nauče zapravo na koji način se oni mogu prilikom oboljevanja zaštititi, na koji način pravilno prati ruke, na koji način i kada nositi masku i slično, ali zapravo da im se i u slučaju oboljevanja kaže da to sad nije kako su oni čuli da su sve starije osobe u riziku. Njima je to odmah značilo, joj, hoću li sada umrijeti, šta će se dogoditi sa mnom. Osjećali su zapravo tu bespomoćnost, strah od smrti, paniku. Dakle, bilo je jako, jako bitno na taj način da se njima to prevenira, da im se objasni, da se bude uz njih. Ono što je sada važno, kada su, dakle, mjere popustile, je da se potiču aktivnosti, te da se uspostavi nekakva nova rutina. Dakle, oni su sada navikli primjerice jako biti sami u sobi, sami sa svojim cimerom. Dakle, važno je sada potaknuti ih da što više sudjeluju u razno raznim radno-okupacijskim aktivnostima s ciljem, dakle, da se vrati njihovo samopoštovanje, osjećaj svrhe, osjećaj vrijednosti. Ali oni također i vole svoju rutinu, da im dan ima nekako koncept po kojem oni, da znaju kako će se ponašati, da ih se potiče da idu šetati u park. Dakle, da imaju tu svoju rutinu gdje će se vratiti zajedništvu. I to je ono što je iznimno važno. Ovo je primjerice kako je moguće uz provedbu svih mjera, čak i za vrijeme pandemije, osigurati im, dakle, konstruktivno provođenje slobodnog vremena. I ono što smo mi govorili njima, ali što je zapravo bitno i za sve nas i za poslanike gdje god radili za vrijeme pandemije, da nismo sami, da smo svi zajedno u ovome i da zapravo se trebamo okrenuti jedni drugima, da trebamo znati prepoznati svoje granice, kada nam je dosta, kada je ok reći stop, ne mogu više, kada trebamo porazgovarati s kolegom i kolegicom, sa svojim prijateljima, obitelji, kako bi zapravo lakše nastavili dalje. I to je zapravo ono što je najbitnije u samoj prevenciji mentalnih bolesti. Evo, hvala vam na pozornosti.
Ovdje su naši mailovi od mene i kolegice Ivane, tako da nam se slobodno možete obratiti pismenim putem, te ukoliko imate kakve pitanja, stojimo vam na raspolaganju. Lijepi pozdrav! Pozdrav!